vezano uz obnovu, brine li vas ova vijest iz Fonda solidarnosti? U Europskoj komisiji kažu da se taj rok za trošenje tog novca neće moći produžavati. Hoćemo li on na kraju vratiti dio novca? Pa ja sam shvatio taj stav Europske komisije više kao da se on prema sadašnjim pravilima ne može produžavati. Međutim, i dalje vjerujem u to da u, na neki način i lobiranje i pregovore od strane vlade, tu će isto tako biti vjerojatno i riječ i ulogu će imati Europski parlament i vjerujem da će se ipak na kraju produžiti taj rok. U kojoj fazi je obnova u Zagrebu i što je s ljudima koji su i dalje u hostelu? Pa što se tiče obnove javnih zgrada, kao što znate, to je u punom jeku, znači uskoro bi trebali i otvoriti jednu od tih, znači sve škole i vrtići su sanirani još, to su bili mali popravci, međutim ostalo je 13 škola što se tiče cjelovite obnove i jedna od njih bi trebala uskoro biti otvorena, tako da onda ostaje 12 i jedan učenički dom, to su cjelovite obnove, znači konstrukcijsko ojačanje, ali isto tako unapređenje kvalitete zgrade. I u tom smislu stvari idu dobro, već smo govorili o ovim nekim potrebama realokacije u odnosu na sredstva koja su predviđena, koja su veća od štete koja je stvarno nastala, a s druge strane u kulturi i zdravstvu smo vidjeli da novca fali. Što se tiče alokacije iz Fonda solidarnosti u odnosu na ugovorene projekte, to je inače novac i za gradske i za državne zdravstvene kulturne ustanove, tako da ta realokacija vjerujem da će biti osjećena. Sve skupa presporo. Pa što se tiče obnove privatnih zgrada, jest, ali zato se i zakon na kraju mijenjao i sad je to potpuno financiranje palo na državu i na grad. Što se tiče obnove privatnih zgrada, konstrukcijske obnove, i sad vjerujem, sad doista ne bi smjelo biti nikakvih prepreka da te odluke od strane ministarstva što se tiče donošenja odluka i od strane fonda što se tiče provedbe tih odluka idu. I sljedeće godine smo zato ambiciozni i optimistično udvostručili u proračunu grada Zagreba novac koji je potreban za sufinanciranje obnove privatnih zgrada. Znači, do sada je bilo 80 milijuna kuna, potrošeno gotovo ništa u ovoj godini, a sljedeće godine 160 milijuna kuna.